Okupljeni na ponoćki brojni župljani župe mučeništva Svetog Ivana Krstitelja u Županji molitvom su slavili rođenje Isusa Krista. Upravo kao što pjesma kaže radujte se narodi kad čujete glas, pozvao ih je njihov župnik, velečasni Ivan Varošić, da se raduju. U propovjedi je poručio s neba siđe dolje radi grešnika, rodi se u štali radi čovjeka. Mi, dodao je velečasni Varošić, ne bi slavili ovu svetkovinu da nije bilo čovjekova grijeha. Radi grijeha je Isus došao na svijet, radi grijeha za nas preminuo, uskrsnuo i od nas traži da se zalažemo da i mi dođemo tamo gdje je on. Za rođenje Isusa Krista vjernici su se pripremali cijelo došašće misama zornicama. To mi je uvijek sve najdraže na svijetu. Snagu daju veliku za sve. Za život. Pa rano, fino ustajanje, priprema za ovaj dolazak. Nema ništa ljepše nego sudjelovati na nekoj misiji. I sigurno da su zornice jedna od najboljih priprava za ovu svetkovinu koju smo danas stavili. Zato smo se danas i radovali jer smo zaslužili to radovanje, tu radost baš svetim misama zornica. Koje su jednako kao i ponoćku pohodili brojni župljani. Ovdje na otvorenom u Svetoj noći molitvom i pjesmom slavili su dolazak Isusa Krista. Radovali se. S neba siđe dolje radi griješnika, rodi se u štali radi čovjeka. Dakle, mi danas ne bismo slavili ovu svetkovinu da nije bilo čovjekova grijeha. Radi grijeha je Isus došao na svijet, radi grijeha je za nas umro, uskrsnuo, ali traži od nas da se zalažemo, da i mi dođemo tamo gdje je on. I zato moramo biti skrušeni, prepoznati čovjeka u potrebi, biti otvorenog srca, širiti ljubav. S rođenjem Isusa Krista ta nam je ljubav darovana. Rođenje Isusa Krista je spas za ovaj svijet. U stvari, on je dokazao, došao je da spasi ovaj svijet. Samo na takav način moramo se ponašati. I Bog će to prepoznati, sve naše dobre namjere. Biti milosrdan dar je od Boga. A da bi postigli milosrđe i dobili ga, trebamo ga davati. Poručeno je u Božićnoj noći. Isus nas oče naš uči. Otpusti nama duge naše kako mi otpuštamo dužnicima našim. Dakle, Bog nama onoliko oprašta koliko mi opraštamo drugima. Tako isto. Bog nam je milosrdan koliko smo mi milosrdni drugima. A Sveti Otac, današnji Papa Franjo, naglašava u godini milosrđa i tjelesna i duhovna djela milosrđa. To svaki naš vjernik, dodao je velečasni Varošić, ima u svakom molitveniku. Može ih lako naučiti, a još više provesti u djelo, samo ukoliko želi. Isuse, ova okupljena zajednica noća slavi tvoj rođen. Daj da svaki od nas pođe iz crkve kući ponosan i sretan što je s tobom postao dijete Božje, molim. I uputili su se župljani župe mučeništva Svetog Ivana Krstitelja s ponoćke sretni i zadovoljni, s puno želja i iskrenim čestitkama. Mira, blagoslova svima, puno dobroga. Puno zdravlja i mira u državi, u našoj lijepoj i svim familijama. Sve najbolje. Mira, zdravlja i zadovoljstva osobnog. Sve najbolje, puno zdravlja, mira i sreće. A životnoga zadovoljstva u svojoj čestitki za Božić svim ljudima dobre volje, vjernicima, zazvao je i velečasni Varošić. Volio bih, poručio je, da vjernici, posebice u našoj domovini Hrvatskoj, dožive da im zasja sunce. Previše toga nejasnoga. Zemlja je velika, ljudi strahuju, ljudi se boje. Volio bih da Božić donese radost, ali baš onu istinsku radost koju ne daje politika, ne znam nekako, nego baš istinska radost koja izlazi iz svakoga čovjeka.